Vincent van Gogh, mudre izreke i citati. Ako čujete glas u sebi kako kaže ne možete slikati, onda svakako slikajte i taj će glas utihnuti. Slike imaju vlastiti život koji proizlazi iz slikareve duše. Ako netko istinski voli prirodu, ljepotu nalazi posvuda. Normalnost je popločan put. Ugodno je hodati, ali na njemu ne raste cvijeće. Tražim, težim, u tome sam svim srcem. Umjetnost je tješiti one koje je život slomio. Slikarstvo je vjera i nameće dužnost zanemarivanja javnog mišljenja. Svatko tko radi s ljubavlju i inteligencijom nalazi u samo iskrenosti svoje ljubavi prema prirodi i umjetnosti neku vrstu oklopa protiv mišljenja drugih ljudi. Boja na slici je poput entuzijazma u životu. Često pomislim da je noć življa i bogatije obojena od dana. Početak je možda teži od bilo čega drugog, ali držite se srca, bit će dobro. Velika većina ljudi spava i ne želi se probuditi. Kamo god pogledamo, kompleksna magija prirode plamti pred našim očima. Sanjam da slikam i onda slikam svoj san. Nikad se ne smije ugasiti vatra u duši, nego je treba održavati. Vaša profesija nije ono što kući donosi vašu tjednu plaću, vaša profesija je ono za što ste postavljeni ovdje na zemlji s takvom strašću i takvim intenzitetom da to postaje duhovno u pozivu. Način da upoznate život je voljeti mnoge stvari. Velike stvari čine niz malih stvari spojenih zajedno. Čovjek mora raditi i usuditi se ako stvarno želi živjeti. Nemojte gasiti svoje nadahnuće i svoju maštu. Nemoj postati rob svog uzora. Kakav bi život bio da nemamo hrabrosti ništa pokušati? Divite se više. Većina ljudi ne divi se dovoljno. Često mislim da je noć življa i bogatije obojena od dana. Savjest je čovjekov kompas. Što se mene tiče, ne znam ništa za sigurnošću, ali pogled na zvijezde me tjera da sanjam. Radije bih umro od strasti nego od dosade. Kad imam strašnu potrebu za da kažem tu riječ, religija, onda izađem i slikam zvijezde. Još sam daleko od toga da budem ono što želim, ali uz Božju pomoć ću uspjeti. Možda postoji velika vatra u našim srcima, ali nitko nikada ne dođe da se ugrije na njoj, a prolaznici vide samo tračak dima. Umjetnik ne mora biti svećenik ili crkveni upravitelj, ali svakako mora imati toplo srce za svoje bližnje. Uložio sam svoje srce i svoju dušu u svoj rad, a pritom sam izgubio razum. Čovečje srce je vrlo slično moru, ono ima svoje oluje, ima svoje plime i oseke, a u svojim dubinama ima i svoje bisere. Ako netko želi biti aktivan, ne smije se bojati da će pogriješiti, ne smije se bojati da će tu i tamo pogriješiti.
Mnogi ljudi misle da će postati dobri samo ako ne čine štetu, ali to je laž. U tome leži stagnacija, prosječnost. Bliski prijatelji su pravo životno blago. Ponekad nas poznaju bolje nego mi sami sebe. S nježnom iskrenošću oni su tu da nas vode i podržavaju, da dijele naš smijeh i naše suze. Njihova nas prisutnost podsjeća da zapravo nikada nismo sami. Ne mogu promijeniti činjenicu da se moje slike ne prodaju, ali doći će vrijeme kada će ljudi prepoznati da vrijede više od vrijednosti boja korištenih na slici. Voli puno toga jer u tome leži prava snaga. I tko god puno voli, on i ostvaruje puno i može napraviti puno. I što je napravljeno iz ljubavi, napravljeno je dobro. Ribari znaju da je more opasno i da je oluja strašna, ali te opasnosti nikada nisu smatrali dovoljnim razlogom da ostanu na obali. Poezija nas posvuda okružuje, ali staviti je na papir, nažalost, nije tako lako kao gledati. Kada radimo na teškom zadatku i težimo dobroj stvari, mi vodimo pravednu bitku čija je izravna nagrada to što nas se čuva od velikog zla. Kako napredujemo u životu, to postaje sve teže, ali u borbi protiv poteškoća razvija se najjača srčana snaga.